ja sam Kok Šibro, ali danas smo se okupili ovdje u mjestu Kokši. Danas je godišnjica stradanja, ali mještani ovdje su okupili. I goste koje imamo, zahvaljujemo se gostima, znači koji su došli, da odamo tu počast. Glavnom ovo je mjesto koje je stradalo, 92. 25. 6. je stradalo, 11. ljudi ovdje streljano. Znači, i do danas još niko nije odgovarao. Znači, tražili smo na mnogim mjestima da vidimo, da pokrenemo te postupke, da se neko smatra odgovornim za ovu, znači, barem po komandnoj odgovornosti. Znači, do sad još ništa nema. Mi se trudimo još i dalje, znači, da ovo malo svake godine obilježavamo. Zahvaljujemo se ljudima, opet, znači, ljudima, mnogim koji su došli, koji se danas odazvali. Znači, imamo, znači, još nije plan, znači, da ko Bog da ovo napravimo, spomen obilježje ovdje, znači, na opštini Jajce smo zadnji još, nismo uspjeli, ali eto, sad smo pokrenuli tu akciju, znači, ako Bog da i to završimo, da se zna, da se ne zaboravi. Koji su među prvima nastradali početkom 92. godine. Dakle, ovdje je ubijeno dosta ljudi, je rađen genocid i nama Bošnjacima je ovo mjesto bitno važno, nešto što nikad ne smijemo zaboraviti, prepustiti zaboravu, i iz godine u godinu se ovdje okupljamo da se prisjetimo stradalih, da im odamo počast i priznanje, i da ljudima koji su ovdje se vratili i žive, da damo dodatni impuls, stimulans za povratak i život u Kokšima. Ali ono što je najvažnije jeste da ne zaboravimo tu žrtvu koju je ovo mjesto podnijelo. I stoga sigurno ova manifestacija ima jedan poseban značaj, posebnu težinu, i smatram da treba istrajati u tome, i generacije koje dolaze bi također trebali preuzeti amanet da organizuju ovu manifestaciju, spomen njima, poruka nama, i obavezno da svake godine makar jedan put u godinu izađemo u Kokiće i prisjetimo se te žrtve.